Francuzi su osvojili svjetsko prvenstvo, a Hrvati su osvojili naša srca. Ova slika je vrlo brzo obišla internet. Nije ni čudo, jer nitko nije vjerovao da će Hrvatska stići do finala. Ova nogometna reprezentacija došla je do povijesnog uspjeha, osvojili su srebro koje nama, Hrvatima, ljepše sja i od zlata. Bili su fantastični, sa srcem, karakterom i dobrom igrom su napredovali. Karakteriziralo ih je svi za jednoga, jedan za sve. U finalu protiv Francuske izgubili su na 4:2, a u polufinalnom susretu svladali su Englesku 2:1 nakon produžetaka. Prije toga, Hrvatska je u četvrtfinalu bila bolja od Rusije nakon ruleta 11-teraca. Hrvatska je u osmini finali pobijedila Dansku. Svaka čast za vatrene, ponosni smo na vas. A sada pogledajmo kako su naši gledatelji navijali za Hrvate na prvenstvu.